Počinje dnevnik, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ovo su teme dana. Dan osječkih branitelja, dan 106. brigade i hrvatskog dragovoljca Osječko-baranjske županije bit će obilježen u petak 28. lipnja. Program je najavljen na medijskoj konferenciji u Osijeku. Unatoč danim upozorenjima i nadalje se događaju prometne nesreće u kojima stradavaju djeca na osobnim prijevoznim sredstvima. Jučer u popodnevnim satima dijete je stradalo u Soljanima, upravljajući električnim romobilom prije stjecanja prava na upravljanje. Srećom prošlo je s lakim tjelesnim ozljedama. Oni kojima primanja to dozvoljavaju, svoje ljetovanje odavno su isplanirali, no i dalje veliki broj građana koji će vruće ljetne dane provesti u svom gradu. Na moru je, kažu, sve višestruko skuplje nego u Slavoniji, a i kontinent ima svoje čari, bazene, rijeke i jezera. U Vinkovcima je u tijeku ovogodišnji međunarodni kiparski simpozij Tvornica zemlja, koji se održava kontinuirano od 2003. godine. Dan osječkih branitelja, dan 106. brigade Zbora narodne garde Hrvatske vojske i hrvatskog dragovoljca Osječko-baranjske županije bit će obilježen u petak 28. lipnja cjelodnevnim svečanim programom. Najavljeno je to na medijskoj konferenciji u Osijeku. Sve počinje dan ranije maratonom Ćelije Osijek, a središnji je dio programa Mimohod ulicama Osijeka na sam dan branitelja u organizaciji koordinacije udruga Kubis. Dan osječkih branitelja, dan 106. brigade Zbora narodne garde Republike Hrvatske i hrvatskog dragovoljca Osječko-baranjske županije, svečano će biti obilježen u petak 28. lipnja cjelodnevnim programom u sklopu kojeg je, kao i prethodnih godina, organiziran mimohod, a mladi članovi kohorte nosit će zastavu dugačku 40 metara. U svečanoj povorci sudjelovat će pripadnici Hrvatske vojske i policije, javna vatrogasna postrojba Osijek, braniteljske udruge i građani. Grad Osijek pruža podršku svim udrugama proisteklim iz Domovinskog rata, naglasio je to i prilikom najavne konferencije za medije Dragan Vulin, zamjenik osječkog gradonačelnika. Slično kao i prošle godine, imat ćemo tijekom cijeloga dana aktivnosti na ovu temu, tako će u 10 sati u petak 28. lipnja biti održana sveta misa u našoj konkatedrali za sve poginule hrvatske branitelje u Domovinskom ratu. U 18 sati počet će okupljanje svih sudionika mimohoda koji će proći istom rutom kao i prethodne godine. Mimohod će početi, odnosno krenuti ćemo u 18.30 s trga i to rutom kao što je bila i prošle godine, dakle trga Ante Starčevića, zatim Ribarskom ulicom do promenade, promenadom do Pješačkog mosta, zatim prelazimo Pješačkim mostom na lijevu obalu te lijevom obalom do kapelice Kraljice Mira na lijevoj obali, gdje će u 19.15 sati biti položeni vijenci i zapaljene svijeće za sve poginule i umrle hrvatske branitelje, sve stradalnike iz Domovinskog rata. U sklopu obilježavanja programa će iz pravca Ćelija krenuti 50 maratonaca koji trče u organizaciji udruge logoraša srpskih koncentracijskih logora prema Osijeku do legendarnog Crvenog Fiće, gdje će svoj podvig završiti upravo kraj tog spomenika obrane Osijeka. Mogu izvijestiti da je upravo prije pola sata Crveni Fićo vraćen na njegovo mjesto na tenk. On je bio desetak dana na obnovi i restauraciji. Iz udruge veterana 106. brigade također su dali svoj doprinos različitim aktivnostima u sklopu programa. Mi se uključujemo i u petak 28.6. kada je ujedno dan 106. brigade. Počinjemo, naime, taj dan mi potpisujemo sporazum o suradnji sa veteranima iz Mitrovice i sa veteranima 106. brigade iz Orašja. Tim povodom će nas primiti u gradu. Ja sam bio na Kosovu kad smo potpisivali sporazum tamo 106. brigada i tamo u Mitrovici, gdje su nas jako lijepo primili. Moram naglasiti da ovaj mimohod u gradu Osijeku povodom Dana hrvatskih branitelja
je pokrenula koordinacija udruga, da skratim Kubis, i drago mi je što je svake godine sve veća i veća i što nam se sve više i više građana i mladih priključuje. Koji će nakon mimohoda kod kapelice zajedno s gradonačelnikom Ivanom Radićem svečano otkriti spomen ploču u čast pripadnika kohorte poginulih u Domovinskom ratu. Dan je općine Ivankovo povodom kojeg je služena sveta misa u crkvi rođenja svetog Ivana Krstitelja, nakon koje je upriličen i blagoslov obnovljene kapele svetog Roka na mjesnom groblju. Nakon blagoslova podnos spomen obilježja hrvatskim braniteljima na groblju, položeni su vijenci i upaljene svijeće za poginule hrvatske veterane koji su u Domovinskom ratu svoje živote utkali u temelje neovisne Hrvatske. Uz brojne mještane općine, predstavnike Ministarstva hrvatskih branitelja, Vukovarsko-srijemske županije, općinskog vodstva i članove braniteljskih udruga, programu je nazočio i načelnik policijske postaje Vinkovci Davor Dežić u ime načelnika policijske uprave Vukovarsko-srijemske Ante Zovka. Izvijestili su iz policijske uprave. A iz policijske uprave ponovno loše vijesti i apeli. Unatoč danim upozorenjima i nadalje se događaju prometne nesreće u kojima stradavaju djeca na osobnim prijevoznim sredstvima. Jučer u popodnevnim satima dijete je stradalo u Soljanima. Upravljalo je električnim romobilom prije stjecanja prava na upravljanje, krećući se uz lijevi rub kolnika ulice, iako uz kolnik postoji izgrađen nogostup. U trenutku skidanja ruke s upravljača dijete je izgubilo ravnotežu i palo s romobila na prometnu traku, pri čemu je zadobilo lake tjelesne ozljede. Za počinjene prometne prekršaje će nadležnom sudu biti podnesena prekršajna prijava protiv osobe kojoj je bila povjerena skrb o djetetu. Izvijestili su iz policijske uprave i ponovili. Pravila koja moraju poštivati vozači osobnih prijevoznih sredstava usmjerena su na zaštitu njih samih. Roditeljima preporučuju da se informiraju o načinu sudjelovanja u prometu na cestama osobnih prijevoznih sredstava, vodeći računa o dobrobiti za svoju djecu. Oni kojima primanja to dozvoljavaju, svoje ljetovanje odavno su isplanirali. No i dalje velik broj građana koji će vruće ljetne dane provesti u svom gradu. Na moru je, kažu, sve višestruko skuplje nego u Slavoniji, pa je primjerice četveročlanoj obitelji s dvoje djece i prosječnim primanjima pravo umijeće otići tjedan dana na Jadransku obalu. No i kontinent ima svoje čari, bazene, rijeke i jezera, a na jednom takvom popularnoj Vinkovačkoj banji ni današnja kišica nije omela redovne posjetitelje. O cijenama na Jadranu doznali smo iz prve ruke, i to od rođenog Vukovarca s adresom u Trogiru. Dojelje sad ludnica, sad svi oni, ajme majko će biti furešta i tako. Sve je otišlo, da neću reći k vragu, razumijete? Kako su cijene dalje u odnosu? Strahovite. Evo kava, mi smo ovdje popili dvije kave, ne znam, četiri, tamo je to bilo 6 €. Od kave i sladoleda preko hamburgera i pice pa do večera u restoranima, sve je na obali višestruko skuplje, kaže ovaj Vukovarac, dodajući da cijene lete u nebo pred sezonu, no nisu puno povoljnije ni u ostatku godine. Gledajte, vi sjedite na rivi u Trogiru, ti platiš kavu 5 €. Kaže, gledaš brodove i more. Jel? Onaj ko se ne bavi turizmom, on pati. Jel? A onaj ko živi od toga, njemu je to isplativo. Oni za 3 mjeseca zarade možda ko ljudi ovdje za 12 mjeseci. Ljetovanje na našem moru mnogima je postalo nedostižno. Nisam već par godina bila u mirovini. Je upravo zbog cijena ili... Pa i zbog cijena i zbog nekih drugih problema. Ove pak djevojke kažu godinama ljetuju u okolici Zadra i s cijenama su više manje zadovoljne. Zavisi. Na Dubrovnik, Split, tome je malo stvarno precijenjeno. A Zadar, kakve su cijene, recimo, sladoleda, hrane, restorana, pa piće? Okay. Mi smo već godinama tamo korisnici, ajmo reći, tako da mi smo okej s tim. S obzirom na ove naše plaće ovdje, ljetovanje tamo, stvarno smo okej. Nije ništa sad pretjerano, da se naći i restorana i apartmana koji su skuplji,
ali ima jeftinih. I mi smo krenuli u potragu pa smo se s vinkovačkog asfalta preselili na platforme koje nude smještaj. Na jednoj takvoj za primjer smo uzeli Vodice, jedno noćenje koncem srpnja, dakle na vrhuncu sezone, za četveročlanu obitelj s dvoje djece. Najjeftiniji apartman koji smo pronašli koštao je 99 eura, no to je iznimka. Cijene se uglavnom kreću od 120 eura pa naviše. Što kažete na cijene na Jadranu, apartmana, hotela i svega ostalog? Ni ne gledam pravo da vam kažem, jer sam umirovljenik, tako da to meni nije baš dostupno. Mnogima nije dostupno, pa će zato i ove godine velikom broju Vinkovčana uz zatvorene bazene omiljena destinacija biti banja. Turistički adut ovog dijela kontinenta i ne samo turistički, jer domicilnom stanovništvu Vinkovačko more predstavlja puno više od pukog rashlađivanja u vrućim ljetnim danima. Vrijeme danas baš ne ide na ruku kupačima. Došli smo na banju kada je počela padati kiša, uz to je i radni dan pa ovdje nema toliko ljudi, no već čim temperature budu više i u dane vikenda ovdje se očekuje veliki broj Vinkovčana. Terasa je počela raditi prije nekoliko dana, suncobrani su pripremljeni, jezera uređena, no i sportski tereni također su spremni. Potrebujem mrežu za ovo, na igralište za odbojku. Je počela već odbojka na banju? Pa igraju kuša, ali malo im bježi lopta, pa sad trenutno evo, pa ćemo metiti mreže danas, možda i onu stranu. Pa. Znači, pripremne radnje su u tijeku. Jesu, tako je. A na banji možete sve što i na moru. Plivati, sunčati se, u hladovini terase uz omiljeno piće, uživati u pogledu na plavetnilo i zelenilo, igrati odbojku, košarku, vaterpolo, skakati u vodu, veslati. Mogućnosti su brojne i za nezaboravno ljeto ne morate se ni približiti moru, a ni isprazniti svoj bankovni račun. A da ljeto prođe nezaboravno, ali i sigurno, policijski službenici Policijske uprave Vukovarsko-srijemske započeli su s preventivnim aktivnostima s ciljem osvješćivanja i upozorenja o opasnosti od dehidracije i stradavanja djece ostavljene u vozilima tijekom visokih temperatura zraka. Apsolutno pravilo u zaštiti zdravlja i života djece je da se ono ne ostavlja u vozilu niti pri umjerenim temperaturama, niti samo nekoliko minuta uz otvorena vrata ili prozor. Samo 15 minuta boravka u pregrijanom autu može dovesti do kobnih posljedica, odnosno do oštećenja mozga i bubrega. Kako bi osvijestili i upozorili što veći broj osoba, policijski službenici će na što više lokacija distribuirati informativni letak u kojem su posebno istaknute posljedice ostavljanja djece u vozilima, a dijelit će ih i sudionicima u prometu prilikom nadzora cestovnog prometa. Letak je izradilo Ministarstvo unutarnjih poslova u suradnji s Nastavnim zavodom za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, a u njemu je uz preporuke stručnih osoba skrenuta pozornost i na kaznenu odgovornost roditelja i drugih osoba kojima je povjerena skrb o djeci u slučaju takvog grubog zanemarivanja i zlostavljanja djeteta. Iako više neugodna nego opasna pojava koja ide uz toplo vrijeme i ljeto i komarci. S najezdom koja je na vrhuncu muku muče i Osjećani, a uskoro kreću i nova tretiranja. Dolazak ljeta donosi radost, sunce, godišnje odmore, ali nažalost i komarce. Najviše su to osjetili građani Osijeka koji muku muče s najezdom koja je dosegla vrhunac te će se ubrzo krenuti u tretiranje. Po svim pokazateljima nalazimo se na samom vrhuncu najezde komaraca u ovoj sezoni, barem do sada, nadam se da će tako i ostati, da neće biti novog nekog vrhunca kasnije uzrokovanog nekim novim vodenim valom Dunava i odnosno ili Drave. Nastavni zavod za javno zdravstvo Osijek je prije dva dana izdao nove preporuke za tretiranje komaraca koji će se tretirati sistemom zemlja-zrak. Najvažnija stvar je sačekati dobro vrijeme, istaknuo je zamjenik osječkog gradonačelnika iz razloga kako se sredstva ne bi bacila u vjetar s obzirom da je tretiranje jako skupo. Trošak ovog tretiranja je nešto manje od 850 tisuća eura, dok je ukupni proračun za cjelokupno tretiranje 1.912.000 eura. Ponavljam, na temelju sporazuma koji smo potpisali s Osječko-baranjskom županijom te susjednim općinama Petrijevci, Darda, Bilje i Erdut, tretmani će ići, dakle, cijeli taj, ne samo grad Osijek, već i cijeli prsten koji obuhvaća grad Osijek, iz kojega nam praktički
dolazi najviše komaraca. A najviše komaraca dolazi iz Kopačkog rita. Ove godine oboren je neslavni rekord, te 12 sati nakon postavljanja klopke uhvaćeno čak 31.342 jedinki komaraca. Dio tretiranja je odrađen prošlog tjedna, a rezultati su bili više nego uspješni. Od 21. lipnja, pogledajte, ovo je broj komaraca po klopci poslije tretmana, dakle taj podatak, vidite da jedino vikend naselj Karašica ima, ne znam, 329, ovo gotovo sve ostale su samo dvoznamenkaste brojke uhvaćenih komaraca, dakle tu je stanje bilo dobro. A stanje nije bilo dobro nakon vjetra sjeverca koji je donio komarce u centar Osijeka i na područja koja su većinom naseljena, te su oboreni neslavni rekordi za koje se građani Osijeka nadaju kako će nakon tretiranja biti dovedeni u normalu, kako bi mogli na miru uživati u ljetu. Dnevnik ćemo privesti kraju vijestima iz kulture. U Vinkovcima je u tijeku ovogodišnji međunarodni kiparski simpozij Tvornica zemlja, koji se održava kontinuirano od 2003. godine. Ovaj jedinstveni simpozij, poznat po svojoj specifičnoj umjetničkoj ideji oblikovanja skulptura u izvornoj terakoti, bilježi uspjeh i kontinuitet već 20 godina, a ovogodišnje izdanje traje do 3. srpnja. Ovaj specifičan simpozij okuplja ne samo etablirane umjetnike i akademske kipare, već i studente kiparstva koji ravnopravno sudjeluju zajedno sa svojim kolegama i profesorima. To je jedna lijepa tradicija koja je ono već vezana uz Vinkovce. Jedan lijepi susret u stvari umjetnosti i tvorničke proizvodnje. Riječ o keramičarskoj radionici, znači skulpture se izrađuju od terakote, od iste terakote od koje se radi i crijep i cigla u tvornici. Tako tu umjetnici i radnici druže se zajedno i zajedno sudjeluju u procesu proizvodnje. Budući da sudjeluju u paljenju terakote koja se termički obrađuje u velikim industrijskim opekarskim pećima, radnici su izravno uključeni u sam proces nastanka radova, odnosno njihove finalne tehničke i tehnološke obrade. Jedna od osnovnih značajki simpozija je da egzistira uz pogon Vinkovačke tvornice crijepa. Ondje se odvija uz stvaralački proces i neposredan kontakt desetak studenata i profesora s tvorničkim radnicima, koji su kiparima prva publika pa i prvi kritičari. Mogu reći, evo već treći dan, ovo je jedno veliko i lijepo iskustvo, za razliku od kamenite Dalmacije i onoga što mi imamo jeli dolje. Sad smo u prilici upoznati Slavoniju, njene ljepote, njene resurse, zemlju, glinu. Jedno jako lijepo iskustvo, zanimljivo je do sad, iako naša kiparska struka normalno se bavi prvenstveno i primarno glinom, ovo je jedno novo iskustvo, pogotovo u tim velikim formatima i drugačijom tehnologijom. Sve ove godine simpozij, specifičan po svojoj osnovnoj koncepciji, bilježi uspješan kontinuitet rada i izlaganja i nadasve odlične suradnje kipara. I naučio sam svašta i ono, super atmosfera i super su ljudi. Recimo još i to kako ovogodišnji simpozij traje sve do 3. srpnja. I prije odjave još podsjetnik na vijesti dana. Dan osječkih branitelja, dan 106. brigade i hrvatskog dragovoljca Osječko-baranjske županije bit će obilježen u petak 28. lipnja. Program je najavljen na medijskoj konferenciji u Osijeku. Unatoč danim upozorenjima i nadalje se događaju prometne nesreće u kojima stradavaju djeca na osobnim prijevoznim sredstvima. Jučer u popodnevnim satima dijete je stradalo u Soljanima, upravljajući električnim romobilom prije stjecanja prava na upravljanje. Srećom, prošlo je s lakim tjelesnim ozljedama. Oni kojima primanja to dozvoljavaju, svoje ljetovanje odavno su isplanirali, no i dalje veliki broj građana koji će vruće ljetne dane provesti u svom gradu. Na moru je, kažu, sve višestruko skuplje nego u Slavoniji, a i kontinent ima svoje čari, bazene, rijeke i jezera. U Vinkovcima je u tijeku ovogodišnji međunarodni kiparski simpozij Tvornica zemlja, koji se održava kontinuirano od 2003. godine.
Dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.